da je HEP, a vjerojatno i određena državna tijela državne uprave jesu premrežene sa ljudima koje on tamo instalirao. Upravo zato da bi zapravo lakše dolazio informacija koje su mu bile bitne da bi se dobio ovu poziciju na tržištu koju danas ima. Želim podcrtati, treba to biti potpuno jasno. Upravo s tobom sam jučer Plenkoviću rekla da je on mecena političke korupcije u Hrvatskoj. Jer Plenković sve ovo zna, jednako kao i mi. Govorili smo o Vujnovićevim ljudima u HEP-u, kažem, još prije dva, gotovo tri mjeseca sad. I on uporno ne smijenio na Plenkovića. Jučer mi nije odgovorio na pitanje, je li to zato što ne želi smijeniti Barbarića ili ne može smijeniti. Ali samim postanjem tog čovjeka koji jeste dozvolio da Vujnovac ima svoje ljude na najvišem položaju Plenković sam pokriva tu vrstu zarobljavanja javnih institucija i javnih tvrtki, kao i političku korupciju. Dakle, postoji još jedan sad slučaj neupisivanja nekog nasljedstva u imovinske kartice, to je slučaj ministra Medveda, to je riječ o nekim prigodama, oranicama i tako dalje. Dakle, još jedan predmet. Što se to događa? Dakle, ovako, vi znate da, recimo, su mene zapinjali dva dana jer ja nisam prijavila rashod, dakle da plaćam stanarinu 580, s tim da sam ja odmah rekla, ok, greška je, da sam to ispravila, jel? Poslala sam ispravak, samo sebe sam prijavila u povjerenstvu odmah ujutro, nakon što me novinar obavijestio da treba i rashod prijavljivati u imovinsku karticu, znači ono što ti plaćaš kao svoj trošak, mada ti meni stječeš imovinu. A sada vidimo da s druge strane, zapravo sa HDZ-ove strane, oni redovito ne prijavljuju prihode, odnosno imovinu koju imaju. Pa je tako, primjerice Grlić Radman nije prijavio 2 milijuna eura prihoda od dividende. I to, pazite, od tvrtke koja je monopolist i koja posluje na tržištu, koja posluje sa državom i te novce u velikom dijelu zaradila od države. A sada je vidimo da i ministar Medved nije prijavio određenu imovinu, zašto li to morate pitati njega. Međutim, moram reći, evo, po nekom istraživanju koje sam radila, s obzirom na to da sam se zbilja pitala kako nisam, kad ja nisam upisala rashod, dakle sa stanarima, znam da sam ga htjela upisati, ali da nisam skužila gdje bi on mogao ići. Tu moram reći, tu zaista taj obrazac u tom dijelu, barem za obaveze, nije prilagođen onim kategorijama koje tamo sve imamo. Jer recimo, evo za najam, vi imate kategoriju najma, ali pitanja koja vas pitaju onda pod time su iznos glavnice, kamatna stopa, broj rata, trajanje ugovora, ne, moguće. Tako da to vi zaista nemate zapravo gdje upisati ono što primjerice najam podrazumijeva, tako da u tom smislu možda treba malo unaprijediti taj obrazac. Dakle, treba